Dragi gledalci, uključujemo se evo, direktno na ulici Sarajeva gdje je naša novinarka Belmina Čorbić koja će nam reći evo, kako će danas brojne delegacije zajedno sa građanima obilježiti Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i posjetiti obići neka mjesta i spomenike. Tako je, Amina, ja ću prije svega reći da danas ovo jutro izgleda jako praznično, ukrašene su ulice Sarajeva. Tu su i građani Sarajeva, dakle, iako ovo negdje hladno vrijeme i snijeg koji negdje već prolijeće, nije spriječilo građane da dođu ovdje danas da obilježe ovaj dan. Kada je riječ o obilježavanju, centralna ceremonija počela je već jutro s podizanjem najveće zastave Bosne i Hercegovine na brdu Hum iznad Sarajeva. Nakon toga polagaće se cvijeće na šehid Mezarju Kovači, a nakon toga očekuje se dolazak delegacija upravo ovdje kod vječne vatre. Dakle, to je negdje za nekih 15 minuta trebalo bi doći delegacije od državnog, federalnog, kantonalnog pa i općinskih nivoa kako bi obilježili dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nakon toga predviđeno je da delegacije također polože cvijeće i na spomen obilježju ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva, potom i na Vracama. Nakon dakle svih ovih današnjih obilježavanja predviđeno je i da pojedine delegacije, poput delegacije člana predsjedništva Šefika Džaferovića, otputuju i u Mostar da polože cvijeće, a nakon toga centralna svečanost bit će održana večeras u 19 sati u Sarajevskoj vijećnici. Kada je riječ o dakle tom sve to je centralnoj svečanosti. Ovo je prvi put, da kažemo, nakon dvije godine otkako smo u pandemiji koronavirusa, da će to biti negdje na ono staro, da kažemo, normalno obilježavanje gdje će moći prisustvovati brojne zvanice s obzirom da ovih dana maske više nisu obavezne kako ni na otvorenom, tako ni u zatvorenim prostorijama. Samo ću naglasiti da je predviđeno da budu dakle te VTP potvrde vakcinisan, testiran, prebolio. Uoči današnjeg dana član predsjedništva Šefik Džaferović uputio je poruku i kazao da upravo 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine svjedočimo da granice naše zemlje sada su još jače i da pitanje postojanosti Bosne i Hercegovine nije i neće biti dovedeno u pitanje. Amina? Tako, Belmina, hvala lijepo za ovo javljanje.